Druga moja tema koju danas želim da sa vama obratim i da vam približim jeste trudbenik i prostor gdje se sada nalazi tržni centar. Ono što je jako bitno i značajno, mi smo gubitkom trudbenika izgubili jedan izuzetan domaći proizvod za koji se strukovna udruženja u Republici Srpskoj i neki drugi, znači, stručni ljudi uvijek bore da imaju za potrebe razvoja cjelokupne privrede. Čitava ekonomija razvijenog svijeta se danas bazira na inovacijama i na novim tehnologijama i na vlastitim proizvodima koje može da prodaje bilo gdje u svijetu. Šta smo mi dobili sada sa ovim tržnim centrom? Dobili smo da ćemo tu zaposliti oko 500 čistača, čistačica, prodavača, prodavačica i nekog osoblja kao što su osiguranje i neke druge stvari. Mi smo na tom mjestu imali visoko stručne kadrove, doktore nauka, magistre, inženjere mašinstva, tehnologije, elektrotehnike, ekonomije, prava, koji su radili jedan značajan proizvod i satima obezbeđivali kvalitetan život kako gradu, tako i našoj celokupnoj privredi. Moglo je se od nama sačuvati taj proizvod da se nastavi da proizvodi u nekom obliku, eventualno i na drugom mjestu, a ne da to sve u potpunosti srušimo i da predamo jednom trgovačkom lancu koji sada će da prodaje proizvode iz cijelog svijeta koje ćemo mi samo moći ovdje da kupimo.